Draga braćo i sestre, dragi vjernici, danas kažu da malo imamo prijatelja. Kažu na prste jedne ruke ne možeš i nabrojati. Ako imaš jednoga prijatelja, dobro je. No je li to tako? Kažu za svetoga Leopolda Bogdana Mandića da je imao puno prijatelja i da je svaki prijateljski odnos njegovao. Svako je prijateljstvo utemeljio u Kristu. Puno je ispovijedao, veliki su redovi bili pred njegovom ispovedionicom u Padovi, ali kažu njegovi prijatelji da je opet našao vremena da im pošalje pismo ili da dođu kod njega na ručak ili da ih po nekome pozdravi. Nije zanemario svoje prijatelje unatoč tome što imao puno posla. Još nešto zanimljivo. Mnoštvo ljudi koje je ispovjedio kasnije su mu postali prijatelji. Nisu mogli tako lako otići iz njegovoga života. A i kod njih oni nisu tako lako mogli zaboraviti svetog Leopolda Bogdana Mandića. I zapravo dolazimo do glavnog i najbitnijeg odgovora. Ako smo u Kristu, imat ćemo mnoštvo prijatelja. Zato Isus kaže, tko pođe za mnom, daću mu stostruko. A ako smo u svijetu, imat ćemo samo prijatelje od interesa. Prijatelji koji će nestati prije nego što dođe novi dan. Jer ta prijateljstva nisu bila u Kristu. Samo ono što je u Kristu ostaje. Krist jučer, danas i sutra.